I kao što smo više puta tijekom emisije rekli, danas muslimani slave Kurban Bajram. Imali smo naravno i prijenos iz Rijeke, a još je jedna važna komponenta ove proslave, a to je da se obiteljima koje su u potrebi na neki način pomogne, a odnosno u prigodi Bajrama da im se daruje meso koje se tradicionalno žrtvuje, janjetina, odnosno ovčetina. U Hrvatskoj to rade ljudi okupljeni oko humanitarne udruge Humanity First, pa smo neke od njih i pozvali u naš studio. S nama je gospodin Kan Munavar, imam i glavni menadžer ove udruge, i gospodin Sead Mulabegović, voditelj projekata u Hrvatskoj ove udruge. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Sretan vam Bajram. Hvala vam lijepo. Ja mogu onda iskoristiti priliku i svim vjernicima i onima koji danas slave taj praznik čestitati Kurban Bajram, Bajram Šerif Mubarek Olsun, i poželjeti svim muslimanima i svim građanima Hrvatske sve najbolje. Možda da nam malo predstavite ovu organizaciju o kojoj danas govorimo. Pa ja mogu reći da je Humanity First utemeljena 1994. u Engleskoj pod pokroviteljstvom Ahmadija muslimanskog pokreta i od tad djeluje diljem svijeta. Trenutno djeluje na 6 kontinenata, registrirana je u preko 40 zemalja, a djeluje u više od 50 zemalja i kao i mnoge druge humanitarne organizacije, to je neprofitna, nepolitička, nevjerska organizacija koja pomaže potrebitim diljem svijeta. Mogu reći da se zasniva na volonterskom radu. Ja sam jedan od takvih volontera u Hrvatskoj, koji je voditelj projekata u Hrvatskoj, koji su započeli još 2014. godine, otkako su Ahmadije muslimani u Hrvatskoj. I dosad smo ostvarili sigurno 15-20 velikih projekata, a skoro svakodnevno činimo dobro diljem Hrvatske, posebno u Zagrebu i okolici. A gospodine Munavar, sad iz vaše perspektive, znači ta međunarodna komponenta Humanity First organizacije. Kao što ime kaže, znači Humanity First, odnosno čovječanstvo na prvom mjestu. Važno je predstaviti svijetu da je čovječanstvo ono što je najvažnije. I u medijima se često može vidjeti da se izvještava o lošim stvarima, ali ako se nešto dobro napravi, onda se na to mediji neće usredotočiti. Znači, misija je da ljudi koji šire ove vrijednosti i također dobiju pozornost medija, što će se dogoditi? Znači, naša misija je to propitati. Što će se zapravo dogoditi? Cijelo će društvo nešto naučiti. Razumjet će da moramo pomoći onima koji su potrebiti. To je upravo glavni razlog i perspektiva naše udruge Čovječanstvo prvo. Dakle, ne smemo zaboraviti potrebite i ne smemo uzeti u obzir jesu li oni različite boje kože, religije ili nacije. To nije važno. Mi smo svi ljudi. Znači, čovječanstvo prvo, to je glavni cilj. Na koje sve načine pomažete potrebitima u svijetu? Oprostite, možete još jedan? Na koje sve načine pomažete? Pokušavamo pomoći na različite načine. To može biti recimo kroz obrazovanje. Primjerice u afričkim zemljama imamo jedan projekt Red za život gdje pokažemo ljudima kojima treba i hrana. Imali smo sličan projekt nedavno u Zagrebu sa Malim zmajem. Oni su pokušavali naći udžbenike za djecu koja će poći u školu. Pokušali smo im pomoći i financirati i na druge načine širiti dobro. Što ćete konkretno danas napraviti? Kako ćete pomoći ovoj grupaciji od 40 obitelji? To će se dogoditi sutra. Danas će se zaklati kurbani i pripremit će se 40 paketa koji će se sutra navečer podijeliti potrebitima, prijateljima i onih koji učestvuju u radu ove organizacije. Dakle, princip kurbana i tog običaja kod muslimana je da se meso koje se, znači kurban koji se zakolje, dijeli se prvenstveno potrebitima, zatim prijateljima i u obitelji. Dakle, to je običaj koji je od 632. godine po hiđarskoj godini
odnosno već 14 stoljeća i on je zastupljen u čitavom svijetu, islamskom svijetu. Koliko će se ovaca zaklati danas? Ovom prilikom će se klati i ovce i junad. Dakle, dvije su vrste mesa, dvije su vrste kurbana. Biće, znači, svaki od tih 40 paketa sadržavat će 8 kg mesa. A i sad za one koji su ipak, znate šta, to je običaj koji se ponavlja od 632. Možda u suvremenom svijetu on je takav kakav je, ali i to radite nekako kontrolirano, je li, te životinje. Tako je. Mislim da ljudi dobiju taj dojam. Tako je. Suština klanja je takozvano halal klanje za koje ste sigurno čuli, dakle da se životinje ne muče. Vratimo se još malo vašoj organizaciji. Koliko volontera ima po svijetu? Na koji način se financirate? Humanity First is mostly financed by their Uglavnom se members. financiramo kroz priloge članova, znači to je muslimanska zajednica koju smo spomenuli i također surađujemo s tvrtkama, firmama, ako one mogu donirati, mi ćemo to rado prihvatiti. Recimo, možemo prihvatiti televizijsku opremu od jedne tvrtke koja se zove Teletron. No, kao što sam već rekao, uglavnom se financiramo kroz prihode naših muslimanskih članova. Znači, pojedinci su ti koji čine dobro, kao i u Hrvatskoj. Dakle, može se početi sa 1 kunom i onda taj iznos može rasti. Jel? Vi ste jednu rečenicu rekli i na hrvatskom, moramo i sad to objasniti. Znači, vi ste studirali ovdje. Da, ja sam tu oko godina dan u Zagrebu i ja sam bio u fakultetu, filozofski fakultet, i ja sam učio 2 semestre jezika i to je bio, mislim da to je važno. Moramo vas i pohvaliti jer ste dosta dobro naučili za 2 semestra hrvatski, koji je jako težak zapravo. Je jako težak. Imate 7 padeše, to je... Nemojte nam ni pričati, mi s tim živimo. I mi ga još uvijek učimo. A što se tiče ovoga da ste imam, znate kako zamišljamo imama? Jel, u munduri sa kapom? U islamu ne postoji neka specifična odjeća za imama. Ono što možemo reći je da se imam treba odjevati da mu bude udobno i čisto, pristalo, znači to je najvažnije. Islam nas uči da je čistoća dio vašeg uvjerenja kao muslimana. Dok god ne hodam naokolo jako slickan, to će biti u redu. Ali za imama je važno, na primjer, kada ima misu, odnosno vjerski obred, da nosi pokrivalo za glavu. To je tradicija. Je li vaša djelatnost prestaje nakon blagdana ili ste u kontinuitetu, pomažete? Ne, ja moram reći da je u Hrvatskoj ostvareno puno humanitarnih projekata od strane Humanity Firsta. Sve pod sloganom ljubav za sve, mržnja ni za koga. I već sam napomenuo da tu djelujemo od 2014. dakle od poplava u Slavoniji, i da surađujemo sa drugim humanitarnim organizacijama u Hrvatskoj kao što su Caritas, kao što je Crveni križ, kao što je Merhamet, i gdje mogu nabrojati nekoliko značajnijih projekata. Od toga da smo donirali za Caritas uređenje grijanja u jednoj sigurnoj kući, da smo za prošli Kurban Bajram donirali Caritasu 600 kg mesa za njihove kuhinje, da smo Caritasu donirali jedno kombi vozilo za prevoz njihove djece u njihovom centru Brezovici, da smo sa Crvenim križom organizirali u izbjegličkom hotelu Porin u Zagrebu jednu modernu kompjutersku radionicu za djecu koja su tamo da se mogu obrazovati, da smo puno pomagali potrebitoj djeci, recimo Udruzi Srce, isto jedan kombi, zatim specijalnoj bolnici Goljak za djecu potrebe dioptrijske naočale. Dakle, radi se kontinuirano tijekom čitave godine, vezano za neke datume. Sa Malim zmajem već organiziramo za Božić ove godine donaciju 150 paketa sa kućnim potrepštinama. Tako da Humanity First radi
i u Punom Hrvatskoj parom. punom parom i moram napomenuti, kao što je već rečeno, da se većina tih sredstava dobija od Humanity First Germany, Njemačke, koja sponzorira sve te naše projekte. Evo, reći ćemo još samo da će ova podjela mesa biti sutra u 19 sati u Vlaškoj ulici, 95. Planirate li i u nekim drugim gradovima možda tako? Ne, ovaj put je to samo u Zagrebu, zato što s obzirom na meso i na ljetno vrijeme ne može se transportirati, nego će se to tu podijeliti. Hvala vam Bilo je lijepa. lijepo razgovarati s vama i doznati detalje o vašoj organizaciji. Nastavite I samo vama tako još i jednom dalje. sretan